O, gdje si ti? Čestit. Ja. Nije do tebe, do mene. Čestit. Jel dobro? Čestite sve najbolje za ovaj uspjeh. Ido, voda vam. Znači mu čestitam, hvala za cure sve. Ima još dobro nije. Trebala nastavi sve. Ne treba. Igro, čestitam. Vidi, Krozna nije u majku. Ja, ne znam majci još. Hoćemo sad svi ovako jednu slikat, ha?